Župnik Župe Šubičevac i gvardijan samostana Svetog Ante na Šubičevcu fra Božo Morić iznenada je preminuo ponedjeljak 2. siječnja u 70. godini života, 53. redovništva i 44. svećeništva. Fra Božo Morić rođen je 20. prosinca 1947. godine u Župi Stankovci. Za svećenika je zaređen 1. srpnja 1973. godine u Sinju. Velik dio svećeničke službe proveo je u Šibenskoj biskupiji. Fra Božo Morić pokopan je na gradskom groblju Klanj u Šibeniku u srijedu 4. siječnja. Nakon sprovodnih obreda, misa zadušnica slavljena je u crkvi Svetog Ante na Šubičevcu. Misno slavlje predvodio je umirovljeni biskup Ante Ivas. Slavljem ove svete mise, zahvaljujem i zahvaljujemo Bogu za naše dugogodišnje poznanstvo, zajedništvo i iskrenu suradnju u služenju puku Božjem u crkvi koja je u našoj, ili kako je Božo često isticao, i mojoj, našoj biskupiji Šibenskoj. Najveći dio svoga života i svećeničkog i redovničkog služenja, gotovo 37 godina od Šibenske Dubrave, od Viseca, pa evo sve do Šibenskog Šubičevca, fra Božo je s ljubavlju i poznatom upornošću i ustrajnošću, rekli bismo gotovo do tvrdoglavosti, svim svojim snagama i sposobnostima neumorno ugrađivao u ovu crkvu Božju, koja je vjekovima odgajala i hranila dušu i svekoliku kulturu našega hrvatskog naroda na ovom našem tako često puta nemirnom tlu. Zahvaljujemo zato Bogu za njegovu ustrajnost, ali i posebno večeras za njegovu sinovsku ljubav i brigu koju je iskazivao blage uspomene našem biskupu Arneriću godinama njegova boravka u miru u Unešiću, kao i za njegovu gostoljubljivost, podršku i skrb koju je kao župnik i dekan Unešića iskazivao našim braniteljima u onim teškim i ponosnim godinama stvaranja i obrane naše domovine. Na misnom slavlju koncelebrirao je i šibenski biskup Tomislav Rogić. Samo nam vjera u uskrsnuće može dati snagu da već sada imamo čvrst temelj pod nogama. Može nam dati smisao i odgovore na pitanje. Može pomoći da prevladamo sve poteškoće. Može nas podići da ostvarenje konačne pravde, istine i savršene ljubavi vidimo u Bogu. Braćo i sestre, s tim pouzdanjem i u toj vjeri opraštamo se od pokojnog fra Bože, koji je svojim redovničkim i svećeničkim služenjem ostavio traga u mnogim župama naše šibenske biskupije. Molimo se svemogućem Bogu da se i na njega odnose Isusove riječi iz Evanđelja. Idem pripraviti vam mjesto. Kad odem i pripravim vam mjesto, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi, da i vi budete gdje sam ja. Neka mu dobri Bog podari mjesto u kući Oca Nebeskoga. Fra Božo Morić u svojoj ljudskoj prostodušnosti u svakom trenutku bio je svjestan svoga svećeničkog zvanja i poslanja. Iz svih iznesenih datosti fra Božina života vidljivo je njegovo naglašeno pastoralno djelovanje. Tu se je kao čovjek, kao svećenik i fratar najbolje ostvarivao, nastojeći svaku poverenu službu vršiti predano i odgovorno. 13 postaja njegovog života, osim radosti i ispunjenja, nosilo je sa sobom i svu muku i zahtjevnost rada s ljudima. Nižući značajne datume iz njegovog ljudskog i svećeničkog života, čovjek se na trenutak zapita i pomisli kako li je sve to tako logično i jednostavno i kako bi se lako mogla previdjeti sva kompleksnost i dramatičnost jednog ljudskog života. I njegov je život, siguran sam, kao i život svakog drugog čovjeka, imao mnoge drame koje su se duboko utiskivale u dubine njegove plemenite duše, ostavljale svoj trag, pritiskale umorne kosti, a koje su bile poznate samo njemu i Bogu. Iz mojih osobnih susreta i razgovora s Rabožom mogao sam iščitati ponekad umor, zabrinutost pred onim što dolazi, ali ono bitno, a to je zadovoljstvo životom,
te nadasve želju i nastojanje da u mjestu gdje djeluje ostavi pozitivan primjer i vidljivi trag na materijalnom i duhovnom polju. Iza njega je nemali broj crkvenih i župnih objekata u koje je utkao dio sebe, svoga znanja, svoje ljubavi, želje da doprinese poboljšanju materijalnih uvjeta vjerničkog naroda za koji se pastoralno skrbio. Ljudi iz kilometrima udaljenih krajeva, različitih mentaliteta, običaja i navika, ali životno naslonjeni jedan na druge u jednom opredjeljenju koje se zove franjevaštvo, svakog do sebe smatraju bratom. I sve sagledavaju i tumače dobronamjerno i pozitivno, nikada crno i destruktivno. I ja s ovih nekoliko rečenica samo želim istaknuti, takav je bio fra Boro. I njegovo franjevaštvo, cvjetno i miomirisno franjevaštvo, nimalo apstraktno, nikada bučno i glumljeno, nikada neuredno, ruševno i bojovno, već uvijek u svakoj prigodi, pa čak i u nesimpatičnoj promjeni, otmjeno, trijezno i ozbiljno. I istodobno, mekano, nježno i posve životno. Franjevaštvo s pokrićem. Franjevaštvo fra Bože Bore Morića. O Božiću, doviđenja fra Božo. Od pokojnog fra Bože Morića u više su se govora oprostili Franjevci i vjernici s kojima je pastoralno surađivao i djelovao u Šibeniku. 5 godina smo proveli s tobom u ome samostanu Svetoga Ante, gdje si bio gvardijan i župnik. Ovo je jedan specifičan samostan u našoj provinciji. 5 župnika žive zajedno. Žive u samostanu, a drže i župe. Trebalo je pomiriti obveze u župi, a i red u samostanu. Mislim da smo u tome s tobom uspjevali. Ljudi smo, nismo anđeli, bilo je sigurno i propusta. Ti danas ode u vječni sada i to naglo i nenadano. A još smo na tebe puno računali. Nažalost, imao si vremena za svakoga, a za sebe ga nisi imao. A za sve propuste s naše strane, kažemo svi iz samostana oprosti nam. A mi za tebe molimo, milosrdnog Boga Oca, govoreći, Oče, primi ga u društvo svojih izabranih. Fra Božo Morić ostavio je neizbrisiv trag u duhovnom životu Šibenske biskupije. Hvala mu na jednostavnosti i skromnosti koju je svakodnevno pokazivao. Hvala mu na uzornom svećeničkom i redovničkom životu. Ovaj prilog završit ćemo pjesmom dječjeg zbora Šubićevac, čiju je pjesmu i pjesmom Slavljenje Gospodina fra Božo Morić iznimno volio. Počivao u miru Božjem.